Dobar dan, poštovani gledatelji, ja sam Ivan Katavić, na početku najvažnijih vijesti. Zastupnici federalnog parlamenta i danas su o proračunu brojni amandmani prolongirali donošenje odluke. Vlada Republike Srpske danas bi trebala donijeti odluku o najnižoj plaći. Potvrđena optužnica za organizirani kriminal protiv bivših članova nadzornog odbora i menadžmenta u Gikilu. Proglašena zračna opasnost diljem Ukrajine, tenkove im šalje i Norveška. Sjednica zastupničkog doma federalnog parlamenta nastavlja se danas. Vlada federacije bi trebala na sjednici se izjasniti o predloženim amandmanima, nakon čega će zastupnici glasovati o proračunu. Proračun za ovu godinu iznosi 6,7 milijardi maraka i veći je za 1,1 milijardu u odnosu na prošlogodišnji. Kako bi bio operativan proračun, moraju potvrditi oba doma federalnog parlamenta. Detaljnije o sjednici će Melisa Teletović. Ukoliko budžet bude usvojen, bit će povećane plate radnicima u realnom sektoru i policajcima za 11%, te penzije za 15%, što one redovne, što usklađene. Povećanje, kako kaže ministrica financija Federacije Jelka Milićević, moguće realizirati upravo zbog rekordnog budžeta za ovu godinu, i to iz dva razloga. Prvo, zbog većih javnih prihoda i većeg javnog duga. Najveće povećanje u budžetu svakako se odnosi na isplatu penzija po više zakonskih osnova, i to za 665 miliona maraka. Inače, jučerašnje zasjedanje obilježile su brojne pauze na kojima su se usaglašavali amandmani, samo su Usmorka i HDZ predložili 50 amandmana. Evo u nastavku da poslušamo izjavu sa jučerašnjeg obraćanja ministrice financija Jelke Milićević. U ovoj godini po prvi puta prepoznajem određene korisnike proračuna, to su prvenstveno obitelji sa djecom. Znači, mlade smo od 2018. godine prepoznavali kroz programe zapošljavanja, kroz pozitivne kreditne linije, a sada, znači, posebna akcija nastavljena na obitelji sa djecom. To su djeca koja trebaju potporu vlade, odnosno proračuna kroz dječji doplatak. Odmah nakon ove sjednice o budžetu zakazana je i vanredna sjednica o izmjenama zakona o doprinosima koju su tražili poslodavci. Naime, ovim izmjenama, ukoliko bude bilo volje da se ovo zakonsko rješenje i usvoji, ovim izmjenama bile povećane plate radnicima u rudnicima, radnicima u tekstilnoj, kožnoj i industriji obuće. Kako su rekli poslodavci, ovo je posljednja šansa vlastima da usvajanjem ovakvih izmjena pokušaju sačuvati radnike koji upravo iz ovih sektora najviše odlaze iz Bosne i Hercegovine. Studio. Izvještavala Melisa Teletović. Naša domaća strana, koja tradicionalno dobro komunicira s Amerikancima, izlobirala je moje stavljanje na američku crnu listu, kazao je u razgovoru za BHT1 premijer federacije Fadel Novalić. Pojedinci su otišli tamo i na određeni način željeli očistiti prostor za preuzimanje vlasti. Rekli su da postoji visoka razina korupcije u Bosni i Hercegovini i da je primjer toga premijer, kazao je Novalić. Ciljali su na respiratore, ali ih još nisu imali u rukama. Presumpcija nevinosti ih je sprečava, pa su našli pismo umirovljenicima koje nije imalo političku pozadinu. Dodao je da komunicira sa OFAK-om i vjeruje da će se to sve razriješiti. Evo što je još kazao u intervju. Jeste li vi već ušli u vaš treći premijerski mandat u Federaciji Bosne i Hercegovine? Kako biste ocijenili vašu trenutnu poziciju? S obzirom da sam stupio 31. marta, koji je sad 2015. Još nisam ušao u treći, u drugom sam. Kakve su šanse prema vašim promišljanjima o aktuelnoj političkoj situaciji da dočekate i treći mandat? Pa, dočekat ću ga zato što ću i dobaciti, jel, do tog izbora nove vlade, pa kakva god bila, jel, matematički. No, međutim, moram ja napomenuti da se, znači, vlada, pa premijer i ministri biraju u parlamentu i tamo se dobiva legitimitet za to, i to zavisi od koalicijnog kapaciteta i kakav će on biti.
vjerojatno će se odigrati u naredni mjesec ili mjesec ili dva. Novoimenovani ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Nenad Nešić izjavio je da su za njega sve odluke i zaključci Narodne skupštine Republike Srpske bile i bit će obvezujuće, a tako će biti i tijekom mandata na ovoj funkciji. Istodobno u svom radu poštovat ću Ustav Bosne i Hercegovine, Dejtonski mirovni sporazum i zakone u Bosni i Hercegovini, kazao je Nešić. Nešić je istakao da će mu prioriteti u radu na ovoj funkciji biti borba protiv kriminala i korupcije, procesuiranje svih osoba koje koriste aplikacije Sky i Anom, kao i poboljšanje materijalnog statusa policijskih službenika u Bosni i Hercegovini. On je odbacio sve špekulacije u svezi njegove navodne povezanosti sa kriminalnim miljeom. Svi oni koji su koristili navedene aplikacije moraju biti procesuirani. I nema zaštićeni, bez obzira na kojoj se funkciji ili poziciji nalazi. Lica sa kojima dovode u vezu, većinu od njih nikad u životu nisam sreo, niti lično poznajem. Zastupnica HDZ-a u Europskom parlamentu Željana Zovko govorila je ponovno o Bosni i Hercegovini nakon sastanka predstavnika Odbora za vanjske poslove Europskog parlamenta sa visokim predstavnikom u Bosni i Hercegovini Kristijanom Schmidtom. Zovko kaže kako brojni zastupnici u Europskom parlamentu uopće ne poznaju situaciju u Bosni i Hercegovini. Apsolutno ne smijemo zaboraviti da situacija u Bosni i Hercegovini nije dovoljno jasna. Zastupnicima često su izloženi vanjskim utjecajima, a vidimo da parlament prolazi kroz jednu katarzu pročišćenja od tih vanjskih utjecaja koji često jesu maligni i na samu Bosnu i Hercegovinu, znači od Rusije do Irana, do same Turske, tako da vi imate puno lobističkih skupina koji pokušavaju utjecati na mišljenje pojedinih zastupnika. Vlada Republike Srpske danas bi trebala donijeti odluku o najnižoj plaći nakon neuspjelih pregovora od Saveza sindikata i Unije poslodavaca. Premijer Republike Srpske Radovan Višković ranije je izjavio kako će vlada na današnjoj sjednici donijeti odluku te kako će minimalna plaća ponovno biti najveća u Bosni i Hercegovini i u okruženju. Poslodavci su predložili najnižu plaću od 673 marke. Savez sindikata traži da to bude 800 maraka, a minimalac trenutačno iznosi 650 maraka. Kantonalni sud Tuzla potvrdio je optužnicu protiv bivših članova nadzornog odbora i menadžmenta u Global Ispat koksnoj industriji Lukavac u svezi sa dijelima iz područja korupcije i gospodarskog kriminala. Optuženi su Pramod Mittal kao vođa skupine za organizirani kriminal i suvlasnik Gikila, te uposlenici i nekadašnji ravnatelj Gikila i koksno-kemijskog kombinata. Podsjećamo Mittalu i još dvojici stranih državljana, još 2019. godine određen je pritvor. Međutim, sud je nedugo nakon toga uvažio prijedloge njihovih branitelja i umjesto pritvora prihvatio ponuđeno jamstvo u ukupnom iznosu od 3 milijuna konvertibilnih maraka. Tada su napustili Bosnu i Hercegovinu i ne dolaze na ročišta. Proizvodnja u pogonima Raspotočje i Stara jama zeničkog rudnika Mrkog uglja i dalje je potpuno obustavljena. Zenički rudari u ponedjeljak su ustupili u radnički neposluh zbog neisplaćene plaće za prosinac i toplog obroka za studeni prošle godine, kao i regresa za prošlu godinu. Unatoč ranijim obećanjima kako će zaostale isplate biti ispoštovane do 25. siječnja, to se nije dogodilo. U sindikatu nam je potvrđeno kako imaju obećanje uprave da bi do određenih, ne svih zaostalih isplata trebalo doći tijekom dana. Rudari su odlučni kako će njihov neposluh trajati sve do uplate plaće i ostalih zakašnjelih primanja po kolektivnom ugovoru. Od sinoć traju jaki napadi Rusije na Ukrajinu. Jutro je Ukrajince dočekalo sa sirenama za zračnu opasnost, detonacijama i eksplozijama uslijed raketiranja. Gradonačelnik Kijeva Vitalij Kličko poručio je da su dvije osobe ranjene, a jedna poginula u zračnim udarima na Kijev. Njemačka odluka o tenkovima za Ukrajinu označila je prvu fazu koordinisanih napora Zapada da obezbijedi teško naoružanje.
Odgovor je stigao i nemilosrdan je. Rusija neprestano raketira Ukrajinu, eksplozije se čuju širom zemlje, te je oglašena zračna opasnost. Jedna osoba je poginula. Na privremeno okupiranoj teritoriji Autonomne Republike Krim neprijatelj sprovodi pripremne mjere za naredni talas mobilizacije. Avijacija obrambenih snaga izvela je tokom proteklog dana 14 udara na područje neprijateljske koncentracije i 2 udara na položaje svojih protivvazdušnih raketnih sistema. Tenkovi će stići sa svih strana, od SAD-a do Norveške, Finske, Velike Britanije, Francuske. Period isporuke može trajati od nekoliko mjeseci do godinu. Koliko će vremena trebati da tenkovi stignu tamo? Krajem prvog kvartala ove godine to ćemo uraditi. Koliko mjeseci? 2, 3, 4? Upravo sam rekao krajem marta, mislim. Zemlje su se zajednički obavezale na pomoć Ukrajini, što strateški znači da ni jedna zemlja ne ulazi jednostrano u konfrontaciju s Rusijom, nego svi zajedno. Iz Rusije još uvijek bez zvaničnih reakcija, oglasio se samo Dmitri Peskov, glasnogovornik Kremlja, koji kaže kako su posljednji potezi Zapada direktno uplitanje u sukob. Ključova je teper švidkist. Sada je ključ brzina i volumen, brzina obuke naše vojske, brzina snabdjevanja tenkova u Ukrajini, količina tenkovske podrške. Ne smijemo dozvoliti tiraniji da ustane ponovo. Ukrajinski vojni dužnosnici nakon tenkova usmjeravaju pažnju na sljedeći korak u svojim nastojanjima da odbiju Rusiju, isporuku modernih borbenih aviona. Ministri odbrane ukrajinskih saveznika trebali bi u februaru održati novi summit u američkoj vojnoj bazi Ramštajn u Njemačkoj, gdje se očekuje da će zračna podrška biti u fokusu. Evropski saveznici predviđaju da bi sukob mogao potrajati još 3 do 5 godina, a postoji zabrinutost da je Zapad blizu granice onoga što može pružiti bez izazivanja ekstremnog odgovora Moskve. Specijalni predstavnik Europske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak priopćio je kako se sa premijerom Kosova Albinom Kurtijem i zamjenikom premijera Besinkom Bislimijem suglasio da svi ranije postignuti sporazumi u dijalogu moraju biti u potpunosti sprovedeni. Lajčak je kazao kako prijedlog za normaliziranje odnosa između Srbije i Kosova sadrži 11 točaka i da su sve verzije objavljene u medijima izmišljotina. Očekuje da Kosovo i Srbija prihvate plan i potpišu ga. Poručio je da sporazumom Kosovo bi moglo da dobiti i da ne gubi ništa. Najmanje 9 ljudi ubijeno je u izraelskom granatiranju na zapadnoj obali. Među ubijenima je i navodno jedna žena, a još najmanje 13 osoba je ozlijeđeno. Glasnogovornik izraelske vojske samo je potvrdio da je provedena operacija u palestinskom gradu. Situacija na zapadnoj obali već je dugo vrlo napeta. Nakon niza napada prošle godine, izraelska vojska na tom području redovito provodi racije koje su više puta dovele do smrtonosnih sukoba. Sjeverni Japan zahvatile su snježne padaline, rekordno niske temperature donijele su velike probleme građanima. Pojedini putevi su zatvoreni, na nekim dionicama su ogromne gužve, a jak intenzitet snijega prouzročio je prometne nezgode. Nema evidencija o stradalima. Zbog povećanja rafinerijskih cijena nafte i naftnih derivata, distributeri su najavili kako je idućih dana neminovno poskupljenje goriva. Iako su inspektori pojačano kontrolirali poštivanje propisane marže i na benzinskim crpkama i u marketima i kažnjavali prekoračenja, većina vlasnika je zatražila sudsko odlučivanje. U konačnici najveći ceh opet plaćaju građani. Mislim da oni uzme veće količine nafte po nekim jedinstvenim cijenama i mislim da ove korekcije koje se dešavaju na dnevnoj osnovi su sigurno meni nelogične. U svakom segmentu neko nađe sebe. Svatate, a potrošači su ti koji ispaštaju. I ti ljudi moraju preživjeti, moraju stvariti neku zaradu. Mislim da je cijeli koncept pogrešan sa uplivom države u troškove i nafte. Vjerovatno bi moglo i država što da učini u vezi sa akcizama, cestarinama koje idu na povećanje goriva. Sve je poskuplo, sve je grozno. Mislite da su opravdana ta poskupljenja? Pa nisu opravdana, ali mi se borimo. On se bogate na ovome. Ovo sve lopovi, u mutnom, ove
može sačuvati. Ovako građani gledaju na trgovačke računice. Udruženju potrošača Zvono očekuju nove talase poskupljenja roba i usluga zbog skupljih tarifa električne energije. Sasvim sigurno će, kažu, uslijediti nakon uvećanih januarskih računa za struju, što će trgovci ponovo iskoristiti za lovu mutnom. Izgleda da te kazne ipak nisu adekvatne, jer koliko vidimo cijene u prodavnicama nisu ni za jedan feniks skinuto. Morat će država, odnosno vlada, da poduzme neke malo, da kažemo, drastičnije mjere kada su u pitanju te kontrole. Marketima u Republici Srpskoj u 70% slučajeva utvrđene su nepravilnosti vezano za prekoračenje marži. Inspektori su izrekli 1.200.000 maraka kazni. Inspekcijskih nalazi potvrđuju da su trgovci masovno zloupotrebljavali globalnu krizu i inflaciju. Koliko će kazni biti naplaćeno, zavisi od sudskih presuda. Subjektima koji prometuju naftne derivate izrečene su kazne u iznosu od preko 2.200.000 konvertibilnih maraka. Postupci su uglavnom još uvijek u toku pred sudovima, ali smo imali slučajeva gdje su sudovi ih ili im umanjivali kaznu ili im izricali uslovne kazne pod obrazloženjem da nisu ranije činili prekršaj. Fokus federalnih inspektora u prošloj godini bila je kontrola propisane visine marži na osnovne životne namirnice, naftu i naftne derivate i pelet. Federalni i kantonalni inspekcijski organi su prema podacima koje su dostavile kantonalne inspekcije izvršile najmanje 5099 inspekcijskih nadzora u kojima su utvrđene nepravilnosti koje podrazumijevaju izdavanje najmanje 1448 prekršajnih naloga sa financijskim teretom od najmanje 1.391.362 konvertibilne marke. Sindikalna potrošačka korpa u decembru prošle godine iznosila je 2.991 marku. Za samo godinu dana porasla je za više od 900 maraka. Pokrivenost potrošačke korpe prosječnom platom je 38%, minimalnom ni 20%, što najbolje ilustruje standard građana u Bosni i Hercegovini. Iako se Europska unija suočava sa nestašicom lijekova, iz Agencije za lijekove i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine su kazali da nestašica na području naše zemlje još nije evidentirana. Na teritoriju Europske unije, prema informacijama kojima raspolažemo, nema analgo antipiretika i antibiotika, posebice u farmaceutskim oblicima koji su namijenjeni za djecu. Međutim, naše tržište se opskrbljuje lijekovima domaćih proizvođača, ali proizvođača iz država koje nisu članice Europske unije, pojasnili su iz ove agencije. Mubarek noć, Leletul Regaib nastupa večeras s akšam namazom. Muslimani diljem svijeta večeras će se okupiti u džamiji, a noć će biti obilježena prigodnim programima. To je noć tišine i smiraja, noć želje, nade i optimizma. U organizaciji Bošnjačke zajednice kulture Preporod u Bošnjačkom institutu Fondacije Adila Zulfikar Pašića u Sarajevu promovirana je knjiga Envera Halilovića Erlodina Halilović Utihla svjetlost. U knjizi Halilović piše o svojoj kćerki, o posebnosti njene životne putanje i o njezinoj smrti. Traži javno predstavljanje. Knjiga pokušava ponuditi odgovore na fundamentalna pitanja o prirodi i vrijednosti smrti kroz neku vrstu životopisa prerano preminule kćeri koja je u svom kratkom, a vrlo ispunjenom životu pokazivala mnoge izvrsnosti. Pokušao sam da napravim jednu biografsku monografiju neobičnog tipa u kojoj se ne govori samo u hronološkom smislu o čistim podacima iz njene biografije, nego su ti podaci iz njene biografije obrazloženi i uklopljeni u jedan pogled na svijet kakav sam ja mislio da je izgradila moja rodina, a isto tako i u moj pogled na svijet. Autorska pozicija roditelja koji je nadživio svoje dijete, koja ne može biti teža i nezahvalnija, ovom spisu daje posebnu vrijednost. Posvetna svakidašnja, vrijedna knjiga, vrijedna za pročitati, za, hajde tako kažem, pokupiti iskustva s kojima svi u svakom momentu možemo biti suočeni.
Riječ je o jednoj jedinstvenoj knjizi, knjizi koja ne predstavlja samo biografiju ili sjećanje na bližnjega, već jedan iskonski, istinski, nepatvoreni, autentični doživljaj smrti kao takve i smrti najbliže osobe kao takve. Ovu knjigu, kako je istaknuto, ponajprije i ponajviše odlikuju iskrenost i neposrednost, vrsta je lične i duboko intimne historije. U Beogradskoj areni večeras se nastavlja najveći glazbeni događaj u regiji, Music Awards Ceremony. Glazbeni spektakl organizaciji Sky Musica, na kojem nastupaju regionalni umjetnici, gledajte ekskluzivno u programu BHT1 uživo od 20 sati. Meki ove godine okuplja mnoštvo velikana glazbene scene sa prostora bivše Jugoslavije iz raznih glazbenih žanrova. Rukometne reprezentacije Danske, Španjolske, Francuske i Švedske izborile su plasman u poluzavršnicu svjetskog prvenstva. U najneizvjesnijem meču četvrtfinala Španjolska je tek nakon dva produžetka sladala Norvešku. Konačan rezultat glasio je 35-34. Branitelj naslova Danska potvrdila je ulogu favorita te je sa 40-23 pobijedila Mađarsku. Šveđani su uz pomoć domaće publike rezultatom 26-22 bili bolji od Egipta, dok je u derbiju večeri Francuska nakon fenomenalnog drugog poluvremena sa 35-28 sladila Njemačku. Mečevi polufinala bit će odigrani sutra, a sastaju se Španjolska, Danska i Francuska, Švedska. I toliko o Dnevniku. Hvala na pozornosti i doviđenja.